Kod montaže ovoga ormara dobro je znati kad se slaže na podu da se krene od ove ovdje vertikale na koji se nadodaju ove dvije i ova tek kasnije. Znači složimo ovu donju dasku označenu sa slovom I ova druga označena sa slovom I ima iste rupe, utore, svejedno koju okrenemo gore, koju dolje, dok ova sa slovom U nju ćemo staviti kasnije. Znači složimo ovo i onda ove bočne stranice i kad one nasjednu na ovo, tek onda stavljam ovu, pošto je ona kraća, da ne lebdi u zraku i da se ne lomi prilikom montaže. I onda to sve skupa povidamo dok ove dole stegnemo šarafe na jednoj i drugoj strani. A što se ladnica tiče, kod sastavljanja nema nikakve razlike, svi dijelovi su isti, i bočne stranice i prednje i vodilice. Jedino kad ih uvlačimo treba obratiti pozornost na oznaku sa strane. Ovdje piše EM i one idu na lijevu stranu. Ovdje piše EN i one idu na desnu. Ako bacimo pogled, vidimo da je ovdje malo veći razmak od ovoga do vamo, dok je na rubovima manji za upola. Tako da ova strana ne zapinje vanjsku stranicu, nego da uđe unutra, a ove dvije središnje one zapnu od ovu nosivu stranu, to je graničnik. Što se tiče poleđine, ako je ne uspijemo dovoljno stisnuti, nema plastike koja će pokriti ovaj utor. Ja sam sa stražnje strane zalijepio krep traku, odnosno duct tape, tako da neće ni tuda ući prašina. Za montažu lesonita, odnosno poleđine, dobijemo dvije ove dacke i preporučljivo ih je staviti blizu da ostane svega milimetar do 2 razmaka, tako kad dobijemo brukve, ove sa širom glavom će ih pokriti, a ove sa užom glavom one idu po rubovima. A ovaj dio, ako zijeva, kao što sam rekao, ipak ga pokrijemo krep trakom ili duct tapeom da ne ulazi prašina. Ovo su dijelovi koji idu na vrata. Ovo ide u gornje utore i poslije, ako treba, malo ovo stisnemo da bolje uhvati i onda pustimo kad ih namjestimo. Ovo ide u donje utore, ovaj zub upada u vodilicu, ovaj točkić ide po njemu. Ovako to izgleda s druge strane, a kasnije ako bude trebalo korigirati visinu za milimetar i pol gore dolje, možemo ovo sa prstom u jednu lijevu ili desnu stranu. Što se ostaloga tiče, ovo su kvake i njihovi šarafi, ovo je jedna blokada i njezin šaraf i ovo ide na bočne stranice kliznih vrata da ne lupaju jedna od drugu. Znači, prvo ćemo montirati vrata koji idu u ovu vodilicu prema leđima bližu. Kvaka će biti na lijevoj strani, onda ćemo ovu drugu koja će ići u ovaj utor. To su ove ovdje dvije. Ova manja rupica ide prema dnu, a treba naglasiti da ima dvije rupe sa unutrašnje strane, tako da kvaka može biti lijevo ili desno, ali nije probijena do kraja, nego su vrata puna, pa će trebati probiti dvije rupice da stavimo kvaku gdje nam odgovara, a na vrata koja će biti u ovoj bližoj vodilici od lica iskoristit ćemo ovu ovdje rupicu i tu ćemo staviti onaj graničnik, da ćemo one gumice staviti jednu ovdje i jednu ovdje da ne lupa od stranice ormara, isto tako i jednu ovdje i jednu dolje. Ajmo se uhvatiti posla. Ovo sjeda ovdje, iako su ovdje rupice predviđene za šarafe, nismo ih dobili, pa ćemo montirati
bez njih. Tako. Sad nam preostaje probušiti 2 rupe za kvaku, pa ćemo prvo staviti krep traku i preko nje duct tape i to sve skupa poduprijeti ovodašcicom, borel za drvo od 4 mm, bužamo i dobijemo 2 čiste rupice gdje su bridovi ravni. Ušarafimo kvaku i stavimo sve na svoje mjesto, ali evo problema, malo zijeva pri dnu, malo zijeva pri vrhu, u stvari puno više. Problem je u podu koji je neravan, pa smo podmetnuli malo kartona i uspjeli ga izravnati skoro pa savršeno. Evo, popravili smo razmak i to drastično, ovdje sad ima možda 3 mm, ovdje dole ima milimetar. Šta smo napravili? Ovaj ovdje kotačić sam ovako gurao na ovu stranu, a ovaj ovdje kotačić sam ovako okrtao na ovu stranu. I onda se to izlivelalo koliko se moglo. To je sad već puno bolje. Sad bužamo rupe na drugim vratima, montiramo kvaku, ali i ovaj graničnik, odnosno blokadu. Ovako to izgleda i stavljamo ih na ormar u njihovo sjedište. I ove rupe što su ostale prazne, njih ćemo pokriti s ovim bijelim poklopcima iznutra i odozgor da ne ulazi prašina. Kao i one vijke što smo uvidali s vanjske bočne strane, da se ne vidi da cijela ploha bude bijela. Evo, montaža je gotova. Ne dodiruje se vrata ručka jer ima s druge strane blokator. Isto tako i ova kad gurnemo u stranu. Ostane prostora između ovoga i ručke, a na rubovima ima malo ove gumene isto zaštite kad tuče u ivericu da ne udara jako. Ladice se izvlače bez problema. I jedina mana što nije skroz uškvari pod, iz tog razloga mrvicu ziva na kantunima, ali je podnošljivo. Ja sam ovdje podmetnio kartona da to bude estetski koliko toliko, a ako ovo nije konačna pozicija, nego ga odlučite gurniti lijevo ili desno, naknadno da uzme nove okove i da montiram ovdje gori u zid, tako da dobijemo dodatno osiguranje da ga ne možemo privaliti na prida. Može to i bez toga kad bude puno robe, nećemo nikuda, ali eto. I evo pustao za montažu sa slikama, ako kome treba korak po korak. 2 čovjeka, otprilike 2,5 sata, meni samo pola dana. Svi šarafi su dobro označeni, nije problem pronaći i iskoristiti. Vodilice također, šipka nosiva i ove 2 letvice koje dolaze utore na dasci. Većina dasaka ima naljepnicu na sebi pa se može pročitati slovo koje označava, uključujući i ladice. Kreće se sa ove 2 najduže vertikalne, najbolje ih je pod na karton položiti jedne preko drugog pa krenuti sa vodilicama. Prvo stavimo ove ovdje šire malo šarafe, znači evo označena je ovdje druga po redu, to je ova, pa ovdje druga po redu i ova druga po redu. Znači ovim šarafom 3 komada u svaku. A ovaj ovdje šarafić, on dolazi evo ovdje gori. To je značeno na ovoj slici. Preporuča se upotreba ovoga tipkala, ali ja sam sve to davao ako vidalcu nikakav problem nije bio. A onda stavljamo ove valjke, pa stavljamo ove nosače za držač šipke.
za vješalicu i stavljam ovaj ovdje mali u ove ovdje utore na rubove gornje. Tako tu. Idemo dalje. Stavljamo drvene tiple i ove ovdje žabice, to su ove ovdje. Tako na sve ove strance, a ovih ima 4 ovih bez boje. Sastavljam vodilice na ovu GD stranicu, ista je šema kao i prije, to je ona što će biti skroz donja po sredini. I ista šema, 3 šarafa na ove rupice i ovaj ovdje jedan na drugu. U strancu G na nju na obe strane dolazi ovaj držač šipke, međutim doslovno se jedno naspram drugu stavili, ja sam pogodio šarafom u šaraf, ali dobro. Sad idemo na ovu strancu U, tu moramo nabiti rukom ili gumeni čekčan ili obični na ovo utore i ovaj izlaz mora biti prema vani. Tako. Opet stavljamo ove drvene tiple i sad uzimamo ove plastične staze i stavljamo u ove ovdje utore. Tako na obe s oznakom I. Sad počinje slaganje. Ovo je malo zeznut dio. Znači trebam uzeti ovu dasku sa slong gdje su ovi nosači polica i staviti je na ovu ovdje, onda ovu okomito na nju. Međutim ovo je tek je plića i lebdit će u zraku, pa bilo dobro iskoristiti onaj stiropor što smo dobili u ambalaži i podmetniti da ovo ne lebdi u zraku, odnosno da ne pukne, ne polomi se. Ovdje dolazi onaj dvostruki, nazovimo ga metalni kraj, na jednu stranu stegnemo, onda ovdje na drugu stranu ga stegnemo. Ovo sam ja isto sa njim uhvatio ovdje, pa ćemo poslije stegnuti što dođe tu, ali nemojmo žurti. Sad ovo je tricky part. Trebamo dovući ove bočne stranice, prije toga smo ovdje stavili ove dvije i ove dvije i onda ove bočne nasadimo na njih, u stvari jednu bočnu, pa uvalimo ovu ovdje i stranicu sa vodilicama, vodilice ovaj put mora ići prema dolje i onda poklopimo to s druge strane sve skupa, nasadimo na ovo, na ovo, na ovo. Ovo će jedna osoba teško sama, trebaju 4 ruke, znači 2 osobe da se ovo sve dobro namjesti i onda s ovim dugačkim šarafima i ovim ključem što su dali po šarafima ovo sa strane, 3 ovdje, 3 ovdje, 3 ovdje, 3 ovdje i to je čvrsta forma. I naravno ove žabice gdje god jesu to se steže. Idemo dalje. Sad kad okrenemo, kad smo dobili ovaj okvir, on je u biti licem doli poleđina gori i sad treba uzeti metar i izmjeriti ove ovdje dijagonale. Ako se dobro sjećam, bilo je 344,5 cm razmaka, mora biti isti, ako nije dotirati ga u škvaru. I onda uzimamo one lesonite, stavljamo ih ovako, s tim da mora biti stisnuti, da ih ova široka bruka, odnosno njena glava pokrije i stisne. A ove druge uže stavljamo po obodu, proizvoljno, po potrebi, da su ih i viška. Sad, ovdje je obrnut raspored. Ja sam prvo tukao sredinu, da budem siguran da je dobar razmak da će uhvatiti, a onda sam išao po obodu i u biti su bili povučeni prema sredinu neki 1,5 mm. Na dnu su bili poravnati, ali ove bočne stranice sam malo stiskao. I ništa, kad smo to sve zakucali, treba ga podignuti, odrediti mu poziciju na koju će biti i učvrstiti ga na zid sa ovim nosačima. Znači ovdje šaraf, a na zid bi trebalo prvo kupiti tiple, izpužati rupe i onda kad se stavi tipla, nosač preko toga i opet neki šarafić u nju. Idemo dalje. Sad ovdje što ovi pokazuju. Ove police nisu još montirane. Ja sam do duše montirao naknadno, samo se nasjednu na ovo i stegnu. Tako lijeva, tako desna. I onda se stavi ova šipka koja drži vješalicu. To možemo sve i kasnije, ali dobro, ako je na ovom koraku napravimo sad.
I ovdje su oni bijele naljepnice koje ćemo sakriti ove šarafe sa strane. 3, 6, na drugoj 6, to je 12. Ja sam pokrio sa njima i ove rupice gore na vrhu i ove ispoda i ova dva šarafa ovdje. To je jedino što se vidi. I sad dolazimo do vrata, već sam rekao kako treba biti okrenuta, ova slika je naopačka, ova mala sitna rupica ide prema podu, tako da u gornju idu ovi ovdje dijelovi, ovi koji imaju kotačić idu na dno. Ok, idemo dalje. I znači sad ćemo vrata staviti na njihovo mjesto, međutim meni je bilo zgodnije bužati ih na stolu jednome radnome i onda tek kad sam stavio kvaku i na druga vrata kvaku i onaj graničnik, onda ih stavljamo. Znači prva vrata kvaka će biti na lijevoj strani i oni idu u ovaj drugi po redu utor, znači bliže leđima. Ovo ću malo pri vrhu stisniti da sjedne kako treba i onda idemo sa drugim vratima u ovaj prvi utor bliži licu i tu ćemo se istim trikom poslužiti i namjestiti ih na njihovo mjesto. Sad onaj korak koji smo već obavili, znači kad se buža rupa, imamo 4 rupe na jednim vratima, a pošto kvaka ide u vertikalu, to su znači dvije, jedna ispod druge, i sad za lijeva vrata smo odabrali ona koja su na lijevoj strani i bitno je držati kontru, nešto tvrdo ili bar krep trake staviti tako da borelka probije rupu ne iskrpoti i napravi je preširoku pa da je ova uska kvaka ne može pokriti cijelo. Tako pažljivo to raditi, kad se to stegne ovdje na desnu stranu ovih vrata s unutrašnje strane, to je ona najmanja rupica, nju ćemo iskoristiti da stavimo ovo na nju i kroz nju šaraf, samo ga šarafima, nemojmo napraviti grešku pa probužati nju skroz naskroz. Ajmo vidjeti što nam još preostaje. Aha, ako nije u livelu i škvari pod, možemo nešto podmetnuti tipa karton ili plastika ili neka kajla, a ako ni to nije postiglo savršen rezultat, onda ćemo ovdje ovaj donji dio iskoristiti na oboja vrata. Znači pomičemo ulijevo ili udesno onaj kotačić i možemo dobiti milimetar i po visine gori doli, tako kad se to izbalansira to će biti u škvari i livelu. Sad su na redu ladice. Kao što sam rekao, imaju one sa oznakom MN i NN. Potpuno ista stvar, pašu sve na bočne strance, na lesonit i na poleđenu, samo treba ovaj korak po korak pratiti. Meni je bilo lakše napraviti tako da prvo vidim na vrata, da ovdje će doći ručka što se povlači, ove šarafe pa nasadi na njih i onda lesonit i sve to skupa poklopim. Ovi su odlučili za drugčiji sistem, prvo rade ovaj korpus, pa onda lesonit, pa onda vrata. Nebitno, rezultat krajnji je isti. I kad smo to stavili, zavidat ćemo i kvake. Napomena, ovdje su rupice već probušene, to nam olakšava posal. I stavljamo ispod ove metalne kutnike što su stvari vodilice. To čak ide prema unutra, znači ne na ovaj dio gdje je kvaka, nego ona što ide prema unutrašnjosti ormara. Predviđene su samo po 2 šarafića, pa stavimo po 2 šarafića na svaku stranu. I sad smo vidjeli znači da kad se montira razmak je na bočnim stranama uži, a na sredini malo veći, tako da uđu unutra bez zapinjenja. I čini mi se da je s ovim montaža gotova.